Ovim činom, nakon izborne konferencije gradske organizacije Prijedorskog SNSD-a, okončani su dvomjesečni unutarstranački izbori u ovoj partijskoj organizaciji, koji su, prema riječima Saše Bursaća, potvrdili ugled i poziciju stranke, a realizovani su u 51. mjesnom odboru SNSD-a na području lokalne zajednice. Ciljevi su da ojačamo organizaciju, da obiđemo sve ljude na terenu. Sada, nakon ovoga, SNSD je pokazao veliki aktivizam u ovim unutarstranačkim izborima. Preko 1550 ljudi nam se odazvalo na mjesne izborne konferencije i sad ćemo ići do tih ljudi da dogovorimo se o zajedničkim ciljevima i politikama za naredni period. Ovo je po svemu bila uspješna izborna konferencija, ocijenio je Luka Petrović, generalni sekretar SNSD-a, uz čestitke svim izabranim funkcionerima koji će u buduće, nakon iznenadne smrti Drage Tadića, predvoditi prijedorski SNSD. Ovo je jedna od najsnažnijih organizacija u Republici Srpskoj. Imaju veliki broj članova, imaju bolje rezultate nego do sada i očekivati da angažman i članstvo gradskog odbora poboljša disperziju u cijeloj gradskoj organizaciji, u svim mjesnim odborima, na svim biračkim mjestima i naravno da takav rad doprinese ne samo rezultatu SNSD-a, već i svakom građaninu Prijedora, jer cilj gradskog odbora SNSD-a u Prijedoru jeste da popravi stanje građana, da omogući pristup njihovim problemima, rješavanje njihovih problema, a to je upravo ovo što smo večeras dobili. Nakon usvajanja izvještaja o radu za period od 2014. do 2017. godine, izborna konferencija gradske organizacije Prijedorskog SNSD-a rezultirala je i usvajanjem odluke o unutrašnjoj organizaciji i radu gradske organizacije, koju će na mjestu zamjenika predsjednika gradskog odbora predvoditi Dragoslav Kabić. Potpredsjednici su Bojana Ćopić, Vlado Reljić, Rajko Drinić i Dražen Vrhovac, a sekretar Dalibor Pavlović.